Skupina pčelice područnog odjeljenja Rakalj dječjeg vrtića Vrtuljak Marčana sudjelovala je u zavičajnoj nastavi u sklopu projekta Na stini poli mora. Upoznali su tako floru i faunu Raškog priobalja. Brodom su oplovili Raški kanal i vizualno upoznali svoje priobalje. Istraživali su morskog ježa, zvijezdu, puža, a od školjkaša dagnje. Krenuli smo kao i uvijek u razno razne projekte. Krenuli smo u projekt zavičajnosti Istarske županije. Projekt se zove Na stini poli mora. Zašto smo krenuli u realizaciju? Ipak mi moramo upoznati detaljnije svoj kraj. Upoznat ćemo uz ovaj današnju aktivnost, obzirom da smo iskoristili jako lijepo vrijeme, još imamo i vrijeme za kupanje, iskoristili smo da krenemo sa prvom aktivnošću danas, istraživanje našeg područja, obale, flore i faune tog dijela. Nama je uvijek cilj i uvijek je već par godina želimo surađivati i cilj nam je dalje surađujemo sa našom društvenom zajednicom, sa turističkom, sa općinom Marčana koja je naš osnivač. Zašto? Zato što najprije moramo istražiti svoj kraj. Znači djeca moraju upoznati kraj u kojem žive, što sve ima u tom kraju, pa onda idemo dalje. Naučit će obalu, područje našega kraja, jedan dio, ne možemo sve obuhvatiti, zašto jedan dio, ipak su to djeca iz Raklja, pa neka istraže i svoje detaljnje, neka istraže svoju obalu. Evo kao što sad su u moru, pa istražuju i morsko dno, ježiće, rakove, pričali smo prije i o ribama, moramo znati koje ribe su na našem području, moramo, istražujemo i to i njih jako zanima. Kako ti je bilo na brodu danas? Super. Super, šta si sve radio? Plivo, igrao se, jeo, pio i tako. Odlično, i šta je bilo najbolje? Plivanje. Plivanje. A šta je tebi bilo najzanimljivije što si čuo danas na brodu? Možda neku priču o pedočima ili o gusarima? Šta ti je bilo najviše fora? U pedočima. A što si naučio o pedočima? Baš me zanima. Ali ti znaš uopće šta su to pedoči? To su školjke. Školjke? Kako još zovemo te školjke? Pedoči. Jesu dagnje? Da. Je li to ista školjka? I kako izgledaju školjke, te dagnje ili pedoči? Crne. Crne. A je li ih voliš papat? Da. Je, probao si već? Probao. Super. I šta smo sve naučili o tim pedočima? Puno toga. Di smo bili učiti o pedočima? Na pedočeri. A, i šta je tamo? Šta tamo rade pedoči? Tamo oni uzgajaju pedoče. Bravo, i onda pedoči od malih narastu veliki, jel da? Da. Zove se Natali, imam 5,5 godina. A Natali, u koji ti vrtić ideš? U Rakalj. U Rakalj, i kako se zove taj vrtić? Vrtić Vrtuljak. Vrtuljak. A di je to danas došao Vrtuljak, mene zanima? Pa mi danas nismo u Raklju u vrtiću, nego smo na moru, jel da? Da. A di smo to išli? Išli smo na more. Na more? A di sve? Šta smo sve vidjeli? Se sjećaš? Ježa smo vidjeli, ribe smo vidjeli, pužiće smo vidjeli. Vidjeli smo školjkice. A jesmo vidjeli i neku crkvicu u daljini? Da. Vidjeli smo pedoče. Pedoče smo vidjeli. Jesmo malo naučili nešto o pedočima, kako ih skupljaju i peru. A jesi zapamtila kako se pedoči uzgajaju? U bovama. U bovama, u nekim vrećama budu, jel da? I šta smo onda još vidjeli? Ribe. Ribe. I kako ti je bilo na ovom izletu? Odlično. Istraživali su i bilje, kadulju, lavandu i smilje. Izradili razne ukrase u obliku suvenira, a posjetili su i polje lavande, smilja, kadulje. Kadulju su sušili za čaj, a od cvjetova napravili sok.
U posjetu su bili u OPG-u Api Raponja gdje su izrađivali mirisne svijeće, kušali med od kadulje te učili o pčelicama. A ovo šareno tu, to je... Pelud! Pelud, bravo! Pelud! I zapamti, Aki, koliko je pčelica u košnici? Ti si bi ja rekao. Koliko? 30? 100! 30.000! Bravo! Da li će mi neko ponoviti od čega sve može biti med? Ko bi mi znao ponoviti? Od cvijeta. Još? Kadulje. Kadulje, bravo. I od nektara. Od nektara, to su svi medovi od nektara. Ko bi još nabrojao od čega med može biti? Od lavande. Od čokolade? Ne. A bi bio dobar med od čokolade? Da. Odličan! Koliko vi jedete često med? Puno. Kako jedeš med? U čemu najviše? Ovako na žlicu ili? Na žlicu. To je slatki kruh. I sad ćemo na kruh. Moja baba je pekala slatki kruh. Staviti slatki med. Mama me isto pekla slatki kruh. Moja baka je isto pekla slatki kruh sa tezijom. Da. Moj baka je sa utezijom. Da, da. Ne, pa to će biti preslatko za vas, ili ne? Evo, sad ću staviti ovako malo meda. I onda to morate jesti. Ko će prvi probati? Ja! Da? Aha, sad se sviđa. Jel znate od čega je ovo med? Od kje biljke? Ne? Od pčelice. Ste vidjeli kada bazgu? Ja. Ja ne znam. Dobro. Ste, ukreni ovako. Žino. Vigorino. Ste provali kad med od bazge? Kulino, čo djevaš? Iz maoš, zavivaš ko vodica maoš. Niste provali med od bazge, zato jer bazga nema uopće nektar, tako da ne mora imati ni med. Ste vidjeli kada košni su? Da. Ne? Ja nikad nisam vidjela pravu u životu, ali vidjela sam u crtićima. Gledajte, vidite? To je najpoznatija pčelica iz crtića. Kako se zove? Pčelica Maja. Pčelica Maja. Pčelica Matica. Ono što je bitno da smo vani, znači vani smo na terenu, malo smo s obzirom na koronu, nismo mogli na taj virus, nismo mogli biti u zajednici, družiti se i tako, ali evo sad će biti to sve bolje, tako da prihvaćaju jako dobro, jer istražuju, vani smo, sami vide, evo kao što ste vidjeli malo prije kako su oni istraživali onaj med, kako im se lijepi po rukama, pa kako su jeli taj med.